Ti dolaš, ja sam s vlakom došla iz Zagreba. Čas ne reći. Per ti možda, ja kad kaže Marijonovo pala u nesvijest. Ja ti to još u kuću. Da, moj ti je otac iz Lovinca, a mama iz Dubrovnika. Kombinacija luda. Bravo, ljubice. Da vidim, ja nema. Idemo vidjeti, doći. Nevjerojatno. I zahvaliti joj na samom početku što nam je iskazala povjerenje da u jednom malom Lovincu, u jednom selu Lice organiziramo ovako lijepu izložbu. Nije na početku obraćujući se stvarno oca za vama što smo nam dali povjerenje, nadam se da nismo iznevjerili. Meni je čak ovoga nevjerovatno, kad sam ušao tu večeras prije izložbe, pa mislim ono nisam nije ovo Lovincu, kako mi je teško ovoga povjerovati. A s druge strane ovoga sudionik sam, jedan od sudionika pokušaja nove gradnje ovoga kraja, za koji smatram da je kultura jedan od bitnih segmenata koju moramo na neki način dovesti u Lovinac, vratiti u Lovinac. Lovinac imao svoju kulturu prije 100 godina, koja je bila na znatno višoj razini nego danas, a vjerujem da ćemo sa ovakvim akcijama koje radimo opet uspjeti od našeg mjesta napraviti jednu pravu i turističku destinaciju, u smislu oblikovnog jezika. Želim vam skrenuti pozornost na čistoću oblikovanja, na tu sažetu formu. Dakle, nema tu niti eksplozija boje, a niti kaotičnog oblikovanja ili banalnog oblikovanja, koje dosta često u svojoj novinanosti i u kojima se onda upisuju raznolika značenja. Danas navodno vlada postkonceptualno vrijeme u umjetnosti, ali unatoč tome doživljajnost je i dalje važna i važnija po meni od koncepta. Dakle, originalnost ne može biti shvaćena u apsolutnom smislu. Odnosno, kada je moderna umjetnost napravila veliki preokret i od one akademske umjetnosti odjednom smo stvorili novi jezik, čak i tada se je moglo kad je televizija, meni ne smeta kada škano ide i onda ne možemo zaustaviti. I treći aspekt, za koji bi treći aspekt koji sam htio naglasiti, znači zaboravio, ali ću da se početiti, nemojte mi zamijeniti, to je značenje, tako. Značenje, ja sam čitajući tekstove koji su pisani o stvaralačku Marija Milić-Galetović, naišao na jednu misao da zapravo i nema značenja. Nemojte se s tim nikako složiti, jer vidite da je Marija veoma zainteresirana za otkrivanje karaktera. Bilo da je riječ o osobi kao što je ovdje Johnny, gdje vidimo jednu njegovu ranjivu ljudskost,